čeka, hoće li se on zaista zvati porez na nekretnine, što biti nešto što trenutno imamo, ali to ne. Danas je bio prvi sastanak parlamentarne većine, nakon ljetne stanke, govorili smo o nizu tema. Ključne teme u trećem mandatu bit će prije svega, ja bih rekao, uokvirene u viši ekonomski i socijalni standard hrvatskih građana, to znači njihove plaće, njihova primanja, njihove mirovine, sve što ćemo činiti, što radimo je da taj standard i dalje unapređujemo kao što smo činili u prva dva mandata, već ovaj početak trećeg mandata, dakle prva godina naše treće vlade i činjenica da je rast BDP-a u prva tri mjeseca bio 3,9%, da su druga tri mjeseca 3,3%, da su podaci o turističkoj sezoni u biti odlični, dakle imamo i više dolazaka i više noćenja, nedvojbeno da će imati više prihoda, što znači da će i treći kvartal biti itekako pozitivan, tradicija da je četvrti kvartal uvijek snažan i to nam daje za pravo da ćemo u ovoj godini vjerojatno ostvariti upravo ono što je vlada prognozirala, a to je rast BDP-a od 3,5% i time ćemo biti sigurno među dvije, tri države članice Europske unije sa najvećim rastom. To je posebno važno zato što ćemo na taj način sa aktualnog prosjeka razvijenosti po BDP-u, a to je 76%, skočiti već u prvoj godini na 77,5%, što nam daje za pravo vjerovati da ćemo ostvariti našu ambiciju iz programa vlade, a to je doći na prosjek 80-82% do 2028. Druga tema, uz ekonomski i socijalni standard, je sigurno pitanje priuštivog stanovanja. Dvije kapitalne teme koje će vlada lansirati u javnost u sljedećim mjesecima bit će strategija stambene politike na kojoj radi radna skupina, brojni stručnjaci, akteri na temelju podloga, stručnjaka, znanstvenika i koju će uskoro dovršiti i predstaviti vladi i javnosti i potpredsjednik Bačić i cijela vlada. A druga je novi krug porezne reforme. Mi smo u našem programu uoči izbora kazali da će se akcent sa oporezivanja rada prebacivati na oporezivanje imovine. Hrvatska se nalazi u situaciji da vidimo rast cijena kvadrata, dakle ako želite kupiti stan, on je skuplji nego što je bio ranije, ako želite iznajmiti stan i cijene najma su veće. I mi želimo našim politikama stvoriti preduvjete prvo da se dođe u poziciju da najam postane priuštiv, a i da kupovna cijena kvadrata stana bude priuštivija nego što je danas. Jedan od načina kako da to učinimo je transformacija onoga što danas zovemo porezom na kuću za odmor. I to je cijela bit. Mi ćemo još obaviti nekoliko razgovora konzultativnih i na razini vlade i na razini parlamentarne većine i paket koji je danas dobio jednu načelnu podršku, ja bih rekao gotovo svih, praktički svih naših kolega u parlamentarnoj većini, zahtjeva još jedno čitanje. Mi smo jučer tu poreznu reformu predstavili i na redovitom sastanku predsjedništva našeg kluba. Nakon toga će uslijediti javno savjetovanje, dva čitanja u Saboru i vjerujem da ćemo iznaći rješenje koje će biti dobro, dobro prije svega za građane, dobro da se adresira problem od oko 600.000 praznih stanova ili kuća u Hrvatskoj, to je ogroman broj i smatramo da su ta dva kraka iste politike dio i rješenja koje su nam potrebni kako bismo osigurali prava rješenja za građane na temi priuštivog stanovanja. Imali smo već dosta.